Pomislim ponekad koliko bi život drugčiji bio da se nije desilo šta se desilo. Onaj nesretni rat i prekid prelijepog djetinjstva. Prekid svega lijepoga u mom životu. Uzoše mi sve, uzoše mi stari grad i tajne, uzoše mi vodopad. Uzoše mi djetinjstvo koje ne mogu nazad da vratim. I uzeše mi i tebe, a ti si mi sve bila. Ali ostade muzika, prelijepa muzika, pjesme mog i tvog života. Pjesme koje me prate ma gdje god ja bio, vjerne prijateljice, koje mi daju utjehu kad je trebam. Vjerne prijateljice koje plaću i koje se smiju sa mnom. Pjesme mog i tvog života. Pjesme iz prošlog stoljeća.